kako su zavisli u županiji, ne vjerujem da će mijenjati adresu. Pa gledajte, jedna gruba politička pogreška, ne znam kako bi se to dogodilo, on je preiskusan političar, da ode na sastanak i završi ovako kako je završilo. Ne ulazim u namjere gospodina koji je očito namamio i njega i gradonačelnika Oroslavlja, ali u svakom slučaju politička greška koja se nije smjela dogoditi. Vi tu ne vidite kaznenu odgovornost? Pa gledajte, treba detaljno vidjeti što je sve tamo izgovoreno i na koji način, u svakom slučaju da se iole informirao, iole, ja se sad informirao, nisam čak pratio gospodina, osim što sam naravno kao i svi uočio da je dobio propusnicu na jedan bizaran način, pa je onda župan Kolar govorio da je bila pogreška, toga se sjeća kao sad nekoga koji je radio od kuće u vrijeme uvođenja propusnica, da je samo to bilo u partijovi. A ako pratite opus samo s ovim što je vidljivo na prvi pogled, ne vidim što on trebao raditi s njim na sastanku, koje uopće vid suradnje su mogli dogovarati. Dobro, kažete... Siguran da tu ima nekakvih velikih temelja za neku vrstu odgovornosti, ali budući da je riječ o snimci, tako i kako je, da je taj razgovor vođen bez ikakve konzultacije s bilo kim je od nas, radari u kletima ne funkcioniraju baš, čak i izvan signala kompletno, gotovo mi je nezamislivo da se tako nešto dogodilo, evo, događa se, ne znam zašto i kako i s kojim ciljem, ne vidim koja bi to bila poveznica političke platforme sa dotičnim gospodinom. Meni barem to nije poznato iz svega što mi kao stranka radimo, uglavnom pogriješio.